8 Ethereum spot ETF-ova su odobrena od strane SEC-a. Još jedan veliki korak za kriptovalute i sad možemo na mjesec. Kao što smo i rekli u kripto pregledu prije 2 tjedna da je manje vjerojatno da Ethereum bude proglašen za security, ali idemo sad vidjeti što možemo očekivati u narednom periodu. Spremni? Pa krenimo! Dakle, Ethereum ETF-ovi su odobreni, ali još nisu spremni za trgovanje. Dakle, SEC je odobrio 19B4 forme za Ethereum ETF-ove, ali prije nego krenu sa trgovanjem moraju se podnijeti obrasci S1. Jednostavnim rječnikom, obrazac S1 se koristi kako bi se SEC-u pružile sve relevantne informacije o fondu koji se planira ponuditi javnosti. Za razliku od situacije kada su se odobrili Bitcoin ETF-ovi, obrasci S1 su bili već spremni prije samog odobrenja, pa je trgovanje počelo već idući dan. Kod Ethereum ETF-a je nešto drugačija situacija, jer je odluka donesena pomalo onako iznenađujuće, pa bi procedura sa S1 obrascima mogla potrajati i nekoliko tjedana, što će naravno ovisiti i o samom SEC-u. Mišljenje je Galaxy Digitala da će Ethereum ETF-ovi biti uvršteni na burze tek u 7. ili čak 8. mjesecu ove godine, budući da se Ethereum ETF-ovi smatraju značajno rizičnijim od Bitcoin ETF-ova, što bi moglo dodatno produljiti cijelu odluku o početku trgovanja. Sad imamo dvije situacije. Hoće li retail krenuti u FOMO prije nego krene samo odobrenje, ili će se čekati da trgovanje ETF-ova krene uživo? Hoće li ovo biti sad okidač za neku vrstu altcoin sezone? Budući da smo krenuli u znaku Ethereuma, neka tako i ostane. Dakle, nećemo se baviti Bitcoin dominacijom, to smo nedavno apsolvirali, da je velika vjerojatnost da neće iznad 57,6% i to ćemo pustiti za neki drugi put. Kad je odobren Bitcoin ETF, Bitcoin je vrlo brzo krenuo u korekciju da bi se nakon nekih 12 dana krenuo oporavljati. Dakle, osobno ne očekujem isti razvoj situacije s Ethereumom, jer kao što znate treba neko vrijeme da krene sa tradanjem, što smo malo prije napomenuli. Zato idemo pogledati 3 čarta. Gledamo li omjer Ethereuma i Bitcoina kroz cikluse na mjesečnom čartu, jasno nam je da je Ethereum u ovom sada već njihovom 3. zajedničkom ciklusu puno mirniji nego što je to bio prije. Ono što možemo eventualno očekivati od Ethereuma je njegov idući veliki potez. Ako pogledamo Stochastic RSI, možemo vidjeti da smo ovakav sličan momentum imali zadnji put početkom 2020. godine. Dakle, čekamo Ethereum Stochastic RSI da se opet okrene prema gore i zaključi mjesec iznad 20. Međutim, moramo biti svjesni da je mjesečni čart sporiji, indikatori na njemu itekako zaostaju za cijenom, pa zato idemo pogledati tjedni. Na tjednom prikazu možemo vidjeti nešto vrlo interesantno, a to je da nam se i ovdje resetira Stochastic RSI, ali još bolje da imamo bullish divergence. Dakle, ako vidite malo bolje, cijena nam pada niže, a indikatori nam idu prema gore, niže dno, više dno. Dakle, to je bullish divergence. Pazite, ta situacija je još od 10. mjeseca prošle godine. To nije mala stvar, samo naravno treba ipak neko vrijeme da se odigra. Za kraj bi se osvrnuo na tjedni chart za Ethereum u paru sa USDT, koji je nakon dvomjesečne korekcije počeo opet lijepo rasti, testirao je 21 EMA, odnosno našu Exponential Moving Average za 21 razdoblje i zaustavio se oko 3900, što mu je prilično jaki otpor. Kao što vidite, sad se taman bori sa oko 3700, no ono što je super, što se i Stochastic RSI resetira i sad se vraća momentum prema gore. Svaki put kad smo prešli 20, Ethereum je napravio značajan pomak prema gore, što možete vidjeti iz ovih nekoliko primjera.
oko 90%, još 2022. Pa onda smo imali još jednom 2022. Preko 80% i sad zadnje još početkom 10. mjeseca 2023. preko 150%. Naravno, sve to traje. Kao što vidite, Ethereum iz koje god perspektive gledali djeluje prilično bullish, te bi ovo moglo biti lijepo kasno proljeće i dio ljeta za Ethereum. Budući da smo gledali veće vremenske intervale, treba biti svjestan da se takve stvari mogu malo odužiti. Sad se samo postavlja pitanje hoće li Ethereum povući jedan dio ili većinu altcoina za sobom, što ćemo ostaviti za neki drugi video. Ako vam se svidio video, nemojte zaboraviti stisnuti like, pretplatite se na kanal ako još niste da ne propustite budući sadržaj, a ako želite kanal podržati članstvom ili na neki drugi način, zavirite u opis videa. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!